Gospođo Ciglar, hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljeni. Ususret blagdanu Svete Lucije, djevice i mučenice, zaštitnice slijepih osoba, s vama danas želimo razgovarati o nekoliko tema. O sljepoći, o pastoralu osoba s invaliditetom u Varaždinskoj biskupiji, te o zapošljavanju osoba s invaliditetom, odnosno o društvenom poduzetništvu. Evo, na početku vas molim da nam se sami predstavite. Evo, kako ste vi i kada izgubili vid? Ja sam Marija Ciglar, predsjednica Udruge slijepih Međimurske županije. Djelujemo na području cijele Međimurske županije kao udruga. Predsjednica sam od 2004. godine. Vid sam izgubila u 24. godini svoga života. Nije lako imati očinji vid i najedanput izgubiti sam vid, jer sve počinje iz početka. Sve ono što sam učila u osnovnoj i srednjoj školi trebalo je ponoviti od samog pisma. Slijepe osobe pišu i čitaju na Brajevom pismu. Ja sam imala rehabilitaciju i prekvalifikaciju. Zaista mi je trebala jedna školska godina da to sve pohvatam. A najvažniji mi je bio tečaj samostalnog kretanja, jer u svojoj nutrini sam osjećala bespomoćnost kad nisam mogla napraviti jedan korak samostalno. Taj tečaj mi je uistinu pomogao da se krećem po naučenim trasama, što je veliko poboljšalo kvalitetu moga života. I samim time, tako samostalna, samopouzdana, krenula sam u nove izazove da pomognemo slijepim osobama koje su ostale bez vida kasnije. I naravno, udruga učlanjuje i djecu. Nažalost, imamo 11 djece o kojima skrbimo u različitim slobodnim aktivnostima s obzirom da su jako zauzeti u školama. Jedan od ciljeva zašto postoji vaša udruga je i zapošljavanje, odnosno integracija slijepih i slabovidnih osoba u društvo, odnosno u svijet rada. Poznat je vaš projekt društvenog poduzetništva Salon za masažu Lumbago, pa ako nam možete reći nekoliko riječi o Lumbagu i ovom projektu. Pa taj projekt je nastavak na jedan projekt prije toga, Korak prema uspjehu, gdje su se naši članovi izrazili želju i prekvalificirali se iz svojih zanimanja koje su završili, ali u tim zanimanjima nisu mogli naći posao, pa su krenuli u nove izazove i tako uspjeli. 4 naša člana su završili za masere i wellness terapeute. 2 članova su završili tečaj engleskoga, njemačkoga i mi smo bili u mogućnosti po tom novom projektu društvenog poduzetništva otvoriti salon i zaposliti 2 osobe koje su radile 12 mjeseci, gdje smo imali pokrivene troškove od režijskih troškova, opreme, financirale su se plaće iz tog projekta, ali ostalo je, nakon završetka tog projekta, trebali smo se uistinu krenuti na slobodno tržište rada, gdje se uspostavila ali ne ravnoteža, nego borba koja ne prestaje, jer je puno teže na otvorenom tržištu rada, pogotovo za osobe s invaliditetom, i potrebno je njihovo praćenje. Nije dovoljno, oni jesu samostalni u svom radu, ali sve ostalo je potrebno, posebno nakon godinu dana nisu stekli toliko samopouzdanja da mogu voditi jedan takav salon. O kakvim je masažama riječ i kakav osjet za dodir imaju slijepe, odnosno slabovidne osobe, reći će nam Ivana Mikac,
voditeljica projekta društvenog poduzetništva. U Lumbagu pružamo nekoliko vrsta usluga, klasične masaže, medicinske masaže, relax masaže, kao i neke parcijalne masaže, tipa masaža stopala, potkoljenice i masaža s medom nam je isto jedna atrakcija. Zapravo je naša nit vodilja, mi vidimo rukama i time smo zapravo htjeli naglasiti da naši maseri imaju jednu dodatnu vrijednost kakvu nema niko drugi u našem području, na ovdje u Međimurju. Znači, to su osobe koje su izgubile vid, žive prema dodiru. Znači, oni u svom radu mogu možda bolje i preciznije opipati svaku vašu bolnu točku. Tko su vaši djelatnici, odnosno vaš djelatnik? Naš djelatnik je Marko. On je izvrsno se snašao, voli svoj posao, zadovoljan je, uživa u masaži i jako puno napreduje u svom radu, voli učiti i mislimo da je na pravom mjestu, da je ovaj posao zapravo i prilika, znači ne samo za njega kao osobu s invaliditetom da se uključi u društvo, da se integrira i radno i socijalno, nego je zapravo i primjer i za druge osobe s invaliditetom kao i za širu javnost da zapravo osobe s invaliditetom mogu biti ravnopravni članovi društva. Gospođo Ciglar, članica ste i povjerenstva za pastoral osoba s invaliditetom Varaždinske biskupije koje vodi velečasni Leonardo Šardi. Kako i koliko s njim surađujete, o kakvom je konkretnom pastoralu riječ? Članovi povjerenstva zaduženi su za određena područja prema afinitetima, prema zvanju, prema struci i svaki član, članica povjerenstva jednostavno može dati svoj doprinos na svom području. Tako, tamo gdje veličasni Leonardo ne može doći svakodnevno, možemo mi, jer u mom slučaju ja sam povezana s više udruga osoba s invaliditetom i uvijek mogu pristupiti predsjednicima, ti isti predsjednici svojim članovima i na taj način možda pomoći, približiti da velečasni Leonardo dođe u tu udrugu da pomogne na području koji je u interesu tih istih članova. Što se tiče Udruge slijepih Međimurske županije, mi surađujemo izvrsno i to na mjesečnoj bazi. Često imamo radionice, predavanja, imamo mogućnost individualnih razgovora, primanje sakramenata, imamo duhovne obnove kroz korizmu, duhovnu obnovu u Ludbregu za mlade posebno za odrasle i kroz božićno vrijeme, odnosno advent, okupljamo se povodom adventa da se pripremimo za božićne blagdane. Isto tako, jako nam je važan dan Svete Lucije koji obilježavamo od 2010. godine kad smo jednostavno intuitivno s veličasnim Vinkom Halovanićem razgovarali da bismo željeli na području cijele biskupije obilježiti dan Svete Lucije kao zaštitnice slijepih osoba. On je bio toliko otvoreni da je razgovarao sa ondašnjim biskupom Josipom Mrzljakom koji je bio otvoreni za svako djelovanje. I možda u stvari sigurna sam da je i taj poticaj bio promišljanje u budućnost kako, na koji način će biskupija okupljati i pomoći osobama s invaliditetom u crkvi. Kako podržati Lumbago? Može li se na neki konkretni način? Lumbago i zapošljavanje djelatnika koji trenutno radi u Lumbago možemo također podržati na način, s obzirom da su božićni blagdani i uvriježena su već darivanja, možete svojim poklon bonovima razveseliti blisku osobu i pokloniti joj poklon bon za masažu.
I za kraj spomenujemo Svetu Luciju. Koliko vas ona inspirira? Molite li za njezin zagovor? I kakav vam je ona uzor u vjerničkom životu? Pa Sveta Lucija, samo ime govori svjetlost. Često puta kad sam vidjela, prolazila sam kroz ovaj svijet ne vidjevši puno toga. Gledala sam površno, a sada gledam puno dublje, obazrivije, vidim više i želim u toj svjetlosti se ogledati kako bi put svjetlosti prema nebu, prema vječnoj domovini bio što osvjetljeniji. Gospođo Cigler, hvala vam na poticajima, na svjedočanstvu i na ovom razgovoru. Hvala vama.